Svakako, Savjet mladih se ne bi trebao gledati samo kao zakonska obveza, nego to je participacija mladih u društvu i u politici. Smatram da angažmanom mladih ljudi moglo bi doći do određenih promjena, praktički promjena onih koji njih interesiraju i ono što bi trebalo biti dobro za mlade. Činjenica je da ima jako puno apolitičnih mladih ljudi, ali ne bismo sve to trebali gledati kroz politiku, nego kroz angažman mladih ljudi za promjene, za ono što njima treba. Tu smo da prihvatimo njihovo mišljenje, njihove stavove. Savjetu mladih ne bi se trebao gledati samo kao zakonska obveza, već kao participacija mladih ljudi u društvu. Smatram da mladi čovjek sa svojim idejama može unijeti promjene u društvo, stoga pozivam sve mlade da se prijave na javni poziv Savjeta mladih i participiraju u društvu zajedno s nama.